pozdrav svima, danas ću vam pokažem kako da sakrijete chest. Dakle, evo da vam pokažem kako to izgleda. Moment. Evo vidite, ja sam ga sakrio u drvetu i sada ću vam, sakrio sam dijamante u njemu i pokazat ću vama kako vi da ga sakrijete. Znači kako to da napravite. Evo malo da se odaljim. Ne znam ovdje na primjer. Evo ovako. Prvo ćemo iskopati jednu rupu. Nju ćemo staviti 3 ovako snega. Onda ćemo staviti ovdje prugu. Zatim ćemo ovdje staviti zemlje i stavit ćemo kolice sa kopčom, onda to guramo nekako unutra. Tako ušlo je, sada ću ovo da zatvorim. Tako. Sada samo stavite drvo preko, ovako. Ako želite bolje da zamaskirate, sad ću vam pokazati kako to uradite. Pošto vidite ovo ne ide tu. Evo onda ćete praviti ovako. I eto, zamaskirali ste to totalno da se uopće ne vidi da je unutra chest. Uništit ćemo ovu prugu. Da samo stavimo ovo lišće. I gledajte sad kako, pošto vidite, ako vidite vi, ovdje ima kao neka crna kockica, vidite između toga. Između toga možete pristupiti vašem chestu. Sad da vam pokažem nešto. Ako želite napraviti tutorial kako da napravite ovakav kauč, kao sa jastucima, napišite u komentaru. Hvala što ste gledali ovaj tutorial, nadam se da ste vidjeli bolje.